Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Flashback. 11. mjesec prepun je obljetnica izlaska igara. Od Warcrafta i Counter-Strike-a pa do Mass Effecta i Skyrima, brojne značajne igre izašle su ovog mjeseca. Pratite nas na društvenim mrežama te uhvatite svakodnevne kratke videe o svakoj igri. A za današnji Flashback odabrali smo jedan naslov. Nadamo se da se slažete sa našim odabirom. Izraz killer app ili system seller koristi se za neki komad softvera koji je toliko poželjan da će opravdati kupnju puno skupljeg komada hardvera. U suštini kupiti ćete konzolu od 500 eura samo kako biste mogli igrati jednu igru od 50 eura. Jedan od najuspješnijih primjera ovoga dogodio se kada je 15.11.2001. godine Halo Combat Evolved izašao za Microsoftov Xbox. No kao i uvijek, moramo krenuti od početka. Alex Seropian osnovao je Bungie 1990. godine u Chicagu. Njegova prva igra izašla je iste godine. Bio je to klon igre Pong, kreativno nazvan Gnop. Jer kao, Pong je unazad. Seropian je na igri ukupno zaradio $15, većinom zato što je bila besplatna i jedini prihod koji je imao bio od prodaje samog koda. Njegov idući naslov bio je Operation Desert Storm, koji je izašao 1991. godine za vrijeme trajanja stvarne operacije Desert Storm u Kuvajtu i Iraku. Igra je postigla komercijalan uspjeh s preko 2500 prodanih primjeraka. Zanimljivo je da je posljednji boss igre bila ogromna glava Sadama Huseina, pa shvatite to kako god želite. Otprilike u ovo vrijeme je Seropian upoznao Jasona Jonesa, tada studenta na sveučilištu u Chicagu. Seropian i Jones zajedno su počeli raditi na role-playing igri Minotaur The Labyrinth of Crete, koja je izašla 1992. godine. Igra je rađena za Macintosh i dijelom se oslanjala na tada rijetko prisutne modeme i Apple Talk vezu za multiplayer komponentu. Kao i prethodni naslov, Minotaur je prodan u oko 2500 primjeraka, no stekao je vjernu bazu fanova. Dvojac se odlučio fokusirati na igre za Mac, budući da je u tom trenutku tržište za Apple-ovu platformu bilo više otvoreno. Njihov idući naslov trebao je biti 3D verzija Minotaura, no ubrzo su zaključili da Minotaurova top-down perspektiva ne funkcionira dobro u 3D okruženju. Stoga su nadahnuti s Wolfensteinom 3D započeli raditi svoju prvu pucačinu iz prvog lica. Igra je dobila naziv Pathways into Darkness i po izlasku 1993. godine postala kritički i komercijalan hit. Nakon ovog uspjeha, Bungie je zaposlio svog prvog full-time zaposlenika i započeo rad na nastavku igre. No kao i s nastavkom Minotaura, koji je postao Pathways, tako je i nastavak Pathwaysa postao nešto potpuno novo. Ponovno razvijan za Mac, Marathon je privukao veliku pažnju publike i medija kada je prvi put predstavljen. Ovo je bilo prvi puta da je za Bungie saznala publika izvan relativno male Mac gaming zajednice. Igra je izašla krajem 1994. a Bungie tim je zatim proveo nekoliko dana ručno slažući kutije kako bi barem dio narudžbi uspjeli ispuniti prije Božića. Marathon je prodan u oko 200.000 primjeraka i danas se smatra dosta značajnim dijelom gaming povijesti. To je bila prva igra koja je omogućila korištenje miša za micanje kamere i gledanje u svim smjerovima. Izuzev toga, Marathon je prvi uveo rocket jump mehaniku igre, premda je u to vrijeme nosila ime Grenade Hopping. Bungie je iduće dvije godine izbacio dva prava nastavka Marathona, Marathon 2 Durendal i Marathon Infinity. Obje igre su ostvarile kritički i komercijalan uspjeh. Za dio tog uspjeha zaslužan je i release nastavaka na Windows 95 operativnom sustavu, zbog čega su mnogi fanovi Maca naravno bili ponešto nezadovoljni. Nakon trilogije Marathon, Bungie je izbacio dvije strateške igre, Myth The Fallen Lords i Myth 2 Soulblighter. Obje igre postigle su relativan uspjeh i stvorile veliku i aktivnu online multiplayer zajednicu. Bungie je u ovom trenutku već značajno narastao, te su se po drugi put preselili u veće prostore u gradu Chicagu. Uz to otvorili su novi ured u San Joseu imenom Bungie West. Ovaj studij je svoju prvu i jedinu igru, ekskluzivu za Mac, Oni, izbacio 2001. godine. Bungie je 1999. godine započeo raditi na svojem idućem projektu, science fiction strategiji koju su interno zvali The Giant Bloody War Game. Rana verzija igre rađena je u istom engine-u kao Myth i u izometričnoj perspektivi. Dok su developeri isprobavali različite načine kontroliranja jedinica, ustanovili su da igra puno zabavnija kada je kamera blizu jedinice i prati ju. Ubrzo su shvatili da bi igra bolje funkcionirala kao third-person shooter. Tadašnji potpredsjednik Bungie-a, Peter Temt, nekoć je radio u Apple-u. Temt je uspio dogovoriti sastanak sa Steve Jobsom kako bi mu predstavili igru.
a budući da je igra prethodno prikazana iza zatvorenih vrata na sajmu E3, već su postojale glasine o nekom novom zanimljivom projektu iz Bungiea. Jobs je pristao toga ljeta najaviti tu igru na Macworld sajmu. Tim doduše nekoliko dana prije te najave nije još uvijek definirao ime svog novog naslova. Neki od prijedloga su bili Solipsis, The Crystal Palace, Hard Vacuum, Star Maker, Blam, The Santa Machine, Monkey Nuts i Covenant. Naposljetku je prihvaćen prijedlog umjetnika Paula Russella, pa je Steve Jobs s pozornice Macworld sajma najavio igru Halo. Tijekom razvoja Halo-a, Bungieva financijska situacija je bila nesigurna. Dio razloga za ovu situaciju bilo je otkrivanje glitcha u igri Myth 2 prije nego što je igra izašla. Igra bi u određenim okolnostima uzrokovala brisanje cijelog diska na kojem je bila instalirana. Ovaj vrlo ozbiljan glitch otkriven je tek nakon što je proizvedeno oko 200.000 primjeraka igre, što je Bungie koštalo oko $1,000,000. Iako je prethodno bilo nekoliko ponuda za kupnju Bungiea, uključujući jednu vrlo ozbiljnu od strane Activisiona sredinom 90-ih, Seropian i Jones prvi put su ozbiljno razmatrali o prodaji studija. Odluka je na kraju donešena da se studio proda Microsoftu, djelomično jer je cijeli tim bio uzbuđen oko ideje razvijanja igara za tek tada najavljenu Xbox konzolu. Microsoft je službeno najavio kupnju studija 2000. godine, a Halo je time postao jedan od najbitnijih naslova u najavljivanom line-upu Xbox launch igara. Pripremiti igru za izlazak istovremeno s Xboxom bio je ogroman izazov za Bungie. Svi ostali projekti studija su ugašeni i svi zaposlenici prebačeni na Halo. Unatoč tome, velik dio stvari koje studio želi ubaciti u igru moraju biti izbačen. Opseg igre je smanjen iz open world koncepta u linearne nivoe, od kojih su se neki čak ponavljali u različitim dijelovima priče. Sama priča je skraćena i pojednostavljena, a cijela multiplayer komponenta presložena je samo 4 mjeseca prije izlaska, jer je tim zaključio da nije bila zabavna. Halo Combat Evolved napokon je izašao 15.11.2001. godine. Kritika je hvalila gotovo svaki dio igre. Možda najveća prepreka za još veću ocjenu bila je što je igra izašla na još nedokazanoj Xbox konzoli. No upravo to se pokazala kao najveća vrijednost Halo-a za Microsoft. Svaka druga Xbox konzola prodana je uz kopiju Halo-a. Igra je postala system seller za Xbox, a u 5 mjeseci od svog izlaska bila je najprodavanija konzolaška igra na svijetu. Igru je pratila knjiga Halo The Fall of Reach autora Erika Nylunda, koja je izašla nekoliko tjedana ranije. Knjiga je postala bestseller s oko 200.000 prodanih primjeraka, pa su uslijedila još 2 tie-in naslova, Halo The Flood i Halo First Strike. Važno je napomenuti da knjige daju brojne elemente priče koji nisu stali u igru zbog vremenskog ograničenja i daju važan kontekst prikazanom svijetu i likovima. Svakako preporuka za one koji žele proširiti osnovnu priču iz igre. Bungie u idućih nekoliko godina proizveo još 2 igre i time završio prvu Halo trilogiju. Halo 2 izašao je 2004. godine, a Halo 3 2007. godine. Iste godine Microsoft je objavio da će Bungie ponovno postati zasebna nezavisna tvrtka, no da će nastaviti proizvoditi igre za Microsoftove platforme. Vlasništvo brenda Halo ostalo je Microsoftu, ali je Bungie proizveo još 2 Halo naslova. Halo 3 ODST 2009. godine i Halo Reach godinu dana kasnije. Microsoft je 2009. godine otvorio in-house studio pod imenom 343 Industries da nastavi proizvoditi Halo igre. Novi studio pokrenuo je novu epohu u priči Master Chiefa s takozvanom Reclaimer sagom. Prva igra ove nove trilogije izašla je 2012. godine pod imenom Halo 4, a pratili su i Halo 5 Guardians 2015. i Halo Infinite 2021. godine. Danas je Halo nesumnjivo jedan od najprepoznatljivijih brendova u videoigrama, ali i u mainstream popularnoj kulturi. Osim 6 naslova u 2 glavne trilogije, brojnih spin-off igara i preko 30 knjiga, početkom 2022. godine gledali smo i Halo televizijsku seriju na Paramount Plusu. Sama serija nije naišla na pretjerano dobre kritike i drastično odudara od postojećeg Halo canona. Unatoč tome, sve one koje zanima kako bi Halo svijet izgledao u live action formatu, dajte joj šansu. Halo Combat Evolved nesumnjivo je jedna od najbitnijih igara svoje generacije. Naslov za koji se procjenjuje da je prodao oko pola svih Xboxova i pokazao da postoji mjesto za FPS-ove na konzolama. To je također igra koja nas je prvi put upoznala s Master Chiefom, likom koji je daleko nadišao granice vlastitog serijala. Za sve one koji danas ponovno ili prvi put žele iskusiti igru koja je započela Halo serijal, preporučamo da isprobate Halo Combat Evolved Anniversary, remaster koji je izašao povodom 10. godišnjice originalnog izlaska igre.
iako nije savršena adaptacija, poslužit će za sve one koji žele iskusiti ovaj legendaran naslov u nešto boljem izdanju. Došli smo do kraja još jednog flashbacka. Hvala vam svima koji ste nas gledali. Ako već niste, pretplatite se na naš YouTube kanal i zapratite nas na našim društvenim mrežama. Vraćamo se idući mjesec s još jednom dozom gaming povijesti. Pozdrav!